Kad god je država u teškoj financijskoj gabuli, a to je kod nas postalo gotovo redovno stanje, aktualizira se pitanje proračunskih izdvajanja za crkvu i revizije Vatikanskih ugovora. Ali Hrvatska ne samo da je još miljama daleko od primjerice njemačke prakse s vjerskim zajednicama, nego su na teret proračuna došle i 3 nove. Sa Savezom crkava Riječ života, Crkvom cjelovitog evanđelja i protestantskom reformiranom kršćanskom crkvom država nije htjela potpisati ugovore o pitanjima zajedničkog interesa, pa su se osjetili diskriminiranima. Zbog toga su državu tužili sudu u Strasburu i dobili spor. Sada čekaju potpisivanje ugovora u kojem su definirana sva zakonska prava. Ostvarivanje prava da djeca mogu pohađati naš konfesionalni vjeronauk u školama. Pravo, dakle, da crkveni brak ima iste učinke kao i civilni brak. Naravno, tu su i sredstva iz državnog proračuna, a tu su, dakle, prava posjećivanja naših vjernika u kaznionicama, bolnicama i tako dalje. U pregovorima s državom sporno je bilo pitanje financiranja. Pitanje financiranja nije bilo, oni to nisu utužili pred sudom u Strasburu nikad, dakle nema presude u tom smjeru. Međutim, obzirom da se financiraju sve druge vjerske zajednice koje imaju ugovore, onda bi ovo bilo potencijalna diskriminacija. Ove godine iz proračuna smo za vjerske zajednice izdvojili 300 milijuna kuna. Za ove 3 morat ćemo još 618 tisuća. Mi smo to ukazivali da ne postoji konkretno način izračuna i na to smo mi ukazivali. Kao što sam rekao, nama to nije bilo, razumujući krizu u Hrvatskoj, nama to nije bilo sad nešto toliko bitno, tako da su mi pristali na to što je vlada ponudila. Dakle, radi se o manjim sredstvima i da druge vjerske zajednice ne dobiju sredstva, mi bi također bili spremni na to. Međutim, radi se ovdje u principu. Upravo financiranje vjerskih zajednica treba mijenjati, smatraju laboristi, i to kroz zakon o porezu na dohodak. Gdje bi se novac iz tog poreza izvadio i formirao crkveni porez po ugledu na Njemačku. Dakle, da pripadnici religijskih zajednica sami financiraju te religijske zajednice, a drugi kako vole. Iako će to na jesen predložiti u Saboru, Vuljanić je svjestan da će ta ideja biti teško provediva. Sve kad bi htio požuriti, Vuljanić to do jeseni onako nema komu predložiti. U Saboru još od 15. srpnja nema zastupnika, od jučer ni ministara u vladi.